na kraju nađeš nešto dobro. Dakle, imate HEP, plin, volim lijepo. Neka oni pokvete leđa za hrvatski put. To je moguće. A vidjet ćemo šta će biti sa cijenom plina do kraja godine. Mislim da je vrijeme da ono pregazimo Moskvu, da riješimo stvar. Da se Vladivostok zove Hrvoje grad, onda smo sve riješili, stvar je gotovo. Dakle, vrlo neozbiljno. Vrlo neozbiljno. Pa i od ekipe u Londonu, pa i od dijelom više na američke administracije. Ja sam hrvatski predsjednik, sorry. To je tako. Pa tamo sam imao sramotnu sad dokaz za City u kojoj se svijetu hvala sve.